riječima ne boj se, samo vjeruj, postoje dvije stvarnosti, dvije krajnosti. Ne boj se znači makni od sebe negativno, jer to što se bojiš to znači da ne vjeruješ. A samo vjeruj, pazite, taj samo je važan. Ne niš drugo nego samo vjerovati. Ne bojati se. Zato ne gledaj nekamo drugamo, ravno gledaj u cilj. Tamo što, kamo hoćeš ići i što hoćeš postići. To je ono što ti daje snagu da možeš vjerovati. Ne boj se, znači prestani negativno misliti, govoriti i činiti. Samo vjeruj, znači gledaj u dobro i dobro će te osvojiti. I dobro ćeš učiniti i dobar ćeš biti. Bojati se je razaranje zapravo tvoga života. To je vjere, toga uspjeha, to je kreativnosti. To je razum se razara time kad se bojiš. Bojazan znači da gledaš u zlo, a ne u dobro. Bojazan i strah znači da gledaš u negativno i u zločesto. To znači da očekuješ zlo, da očekuješ smrt, očekuješ negativno, očekuješ bol i patnju. I zato patiš. Ti si ono što vjeruješ. Ti postaješ ono kamo gledaš. Zato samo vjeruj. Ako vjerovati znači očekivati dobro, vjerovati znači gledati u dobro, onda pri tome samo vjeruj znači idi usredotočiti se samo na ono što je dobro. Samo gledaj na uspjeh, samo gledaj da ćeš ozdraviti, gledaj da će biti sigurno dobro. Gledaj da te dobro čeka. Čeka na tebe da dotrčiš do njega. Stoga promatraj, gledaj, vjeruj, smij se, juri. I ne okreći se lijevo ni desno. Ne, ne okreći se. Isus je jasno rekao, onaj ko uzme za pluk pa se okreće natrag, nije dostojan za kraljevstvo Božje. Moraš gledati u kraljevstvo Božje. Znači, dolazi kraljevstvo Božje, dolazi kraljevstvo dobrote, ljepote, istine. Gledaj samo u njega. Ori svoju brazu, samo u tom smjeru. Ne gledaj lijevo ni desno, ne gledaj otraga, o ne. Otraga je zlo, a naprijed je dobro. Evo, to je način kako možemo zapravo svoju vjeru učvrstiti. Kako možemo postati genijalno, sposobni, sretni ljudi. Ne boj se, samo vjeruj. Jednostavna rečenica izriče zapravo čitav život i sve što nam je potrebno. Samo vjeruj. Samo očekuj ono što će biti dobro. Samo očekuj uspjeh. Ne dopusti da u nijednom kutu tvoga razuma i tvoje mašte, tvojih očiju dođe zlo. Ne. Neuspjeh. Ne. Uspjeh. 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 I govori uspjeh i vidiš kako se neka snaga u tebe slaže. Govori zdrav sam, vidiš kako se neka snaga zdravlja u tebe slaže. Govori bit će dobro, vidjet ćeš kako u tebi nastane nešto čudesno. Božanska snaga, veličanstvena. Zapravo tu je sva velika vizija čovječanstva. Samo u tome činiti, misliti, govoriti dobro. Stvari stoje jednostavno. Samo se uvijek pitam, a zašto to niko ne čini? Zašto to evanđelje već 2000 godine čeka da neko to proba? To je kao kruh koji nam se nudi, a niko da ga zagrize i pojede. Zašto smo tako tromi? I kako to da nećemo jednostavno, zašto bar jedan dan ne treniraš, recimo, danas se neću bojati. Danas ću gledati samo u dobro, samo u uspjeh, samo u zdravlje, samo u mir. I kad nešto počne uznemiravati, gledat ću u mir. Kad me nešto počne boljati, ne, bit će zdravo, bit će dobro. Bit ću zdrav. Kad me nešto muči, ma nećeš uspjeti, ne, ja hoću, idem. Zašto ne vježbaš? O, kad bi barem ti, poštovani slušatelju, danas se odlučio da učiniš taj novi korak. Zamisli, ne samo da bi ti bio sretan, nego bi naša domovina se potresla od radosti.